U subotu se sastaju hrvatski i danski rukometaši u utakmici koja će odlučiti o prvom mjestu u toj skupini. Nakon osvajanja medalje četverca i nakon izvrsnih igara rukometaša, atmosfera u hrvatskoj kući je sjajna. Stoga smo odlučili posjetiti dansku kuću da vidimo što se tamo događa i što i kako razmišljaju Danci uoči ove utakmice. Imamo mnogo zabavnih aktivnosti za posjetitelje. Pokušavamo napraviti nešto novo i kreativno i nadam se da ćemo uspjeti u tome. Napravili smo najveću svjetsku Lego vjetrenjaču. Visoka je 7 metara. Imamo paviljon s hranom u kome posjetitelji mogu kušati dansku hranu. Besplatno, naravno. Imamo štand s poznatim danskim hot dogom. Poznati smo po dizajnu pa smo sagradili i dansku ljetnu kuću. Tako da ljudi ne moraju samo gledati fotografije, već mogu proći kroz kuću, vidjeti kako izgleda, sjesti u danski naslonjač, popiti dansku kavu i tako dalje. Not only look at a picture of a Danish summer house, but actually try and walk through one and sit in Danish chairs and drink Danish coffee and so on. We've had a marketing department that has been dedicated to create awareness about. Imamo poseban marketing odjel posvećen tome da ljude upozna s time gdje smo i što radimo, tako da znaju što mogu očekivati kada dođu. Mislim da izvrsno rade. Surađujemo i s danskom televizijom TV2 i promoviramo kuću u Danskoj. Rekao bih da imamo savršen omjer Danaca koji dolaze proslaviti uspjehe s danskim sportašima i stranaca, naročito Britanaca koji dolaze ovdje i postaju dio danske priče. O tome se zapravo i radi, da svijetu približimo danski duh i tko su Danci. And that's basically what the whole thing is about, to show the world the Danish spirit and what the Danes are about or are about. An event organizer's nightmare is always. Noćna mora svakog organizatora je hoće li biti ljudi ili ćemo biti zaboravljeni u toj olimpijskoj vrevi. Mislim da i sami možete vidjeti kako smo postali dio igara, što je više nego li smo se nadali. Very much a part of the Olympics, which is more than we could ever hope for. My name is Hans Christian Andersen. Well, I'm actually an actor playing Hans. Zovem se Hans Christian Andersen. U stvari sam glumac koji ga glumi. Izvodim predstavu o njemu i njegovim poznatim bajkama. To je priča o njegovu životu i njegovim bajkama, budući da su oni tijesno povezani. Mislim da je on važan ne samo za Dansku, već i za cijeli svijet. Hans Christian Andersen je mnogo putovao i sretao mnoge ljude. Bio je ambasador mira, što je vrlo važno, a što predstavljaju i olimpijske igre. Ovdje se zemlje natječu u sportu, a ne ratuju. Stoga mislim da je vrlo važan. Toliko o danskoj promociji. A što se utakmice s Hrvatskom tiče, nije teško pogoditi koga danski navijači vide kao pobjednika. Dansku, naravno. Očekujem da će Danska pobijediti, naravno. Danska, naravno. Volio bih da obje momčadi odigraju fair. Neka pobjedi bolji, ali neka igra bude fair. Uvijek igramo dobro protiv zemalja iz bivše Jugoslavije. Uvijek pobjeđujemo. Bolja smo momčad. Mislim da će utakmica biti zanimljiva. Naravno da ću navijati za Dance i nadam se da će pobjediti. Bit će 28-25 za Dansku. Danska je najbolja, osvojit ćemo zlatnu medalju. Mislim da će to biti težak susret, ali ćemo pobijediti. Do sada imamo 3 pobjede i gol razliku plus 4. Mislim da ćemo opet pobijediti s golom razlike. Atmosfera u Danskoj kući je zaista na nivou. Ali nadam se da smo otkrili što je trulo u državi Danskoj, da parafraziramo kolegu Hansa Christiana Andersena, Šekspira, njihovi sportski prognozeri. Barem se tomu nadamo. Uhuhu.